Leona Šantek rođena je 2000. godine u Varaždinu, a zaljubila se u stolni tenis prije 10 godina u svojoj Ljubeščici kraj Varaždina. Po završetku osnovne škole, školovanje nastavlja u Dugoj Resi, pa samim time stolni tenis nastavlja trenirati i igrati za stolnoteniski klub Aquastil. Krenula sam na treninge starijih članova kluba u prijašnjem klubu i to me jako zainteresiralo, pa sam htjela probati. Reklo bi se, došla i ostala s razlogom. Brojni sati i sati treniranja doveli su do vrhunskih rezultata ove mlade sportašice. Leona tako u prošloj sezoni nosi titulu pojedinačne juniorske prvakinje Hrvatske. Također je juniorska prvakinja Hrvatske u ekipnoj konkurenciji. Tek i mali nedostatak sportske sreće rezultirao je srebrom na juniorskom državnom prvenstvu u konkurenciji parova. Ponosni je član reprezentacije Hrvatske na kojoj su zauzeli 11. mjesto ekipno na europskom prvenstvu. Drugi i srebrni bili su također ekipno na otvorenom međunarodnom prvenstvu Belgije. Došli su do četvrtine finala na otvorenim prvenstvima Slovenije i Mađarske. Članica je seniorske ekipe stolnoteniskog kluba Aquastil s kojim drže treće mjesto nakon prvog dijela sezone 2017-2018. Izdvojila bi meč na otvorenom prvenstvu u Češkoj protiv Francuskinje Zarif. To je bilo jako gust meč, 4-3. Ona je dosta dobra na rang listi i drago mi je da sam imala priliku igrati s takvom nekom igračicom. Nagrada športske zajednice grada Duge Rese definitivno dolazi u prave ruke. Pa znači mi jako puno, to je velik poticaj za dalje, za više treniranja i truda. Vremena za predah nema, školske obveze isprepliću se sa sportskim. Sad nam stiže drugi dio sezone hrvatskih turnira, ići ćemo na par vanjskih i pripremamo se za europsko, ali to se trebamo još kvalificirati. Na kraju ostaje nam Leoni poželjeti sve najbolje u sljedećoj sezoni uz nadu da je i dogodine vidimo na dugoreškoj sportskoj pozornici. A vas, draga publiko, pozivamo da jednim burnim pljeskom pozdravimo prvu sportašicu grada Duge Rese.